Govori o političkom rješenju rata u Bosni i Hercegovini od 2 dana prije Ženeve u kojoj bi se trebalo razgovarati i pregovarati o tome. Na dnevnom redu će opet biti zemljovidi. Vi ste po tim predloženim zemljovidima u muslimanskoj državi, da ne izvan okvira Hrvatske Republike Herceg Bosne. Kako vi uopće gledate na taj politički rasplet situacije? Pa slušajte, sve ono što obrani hrvatski vojnik, odnosno vojnik Hrvatskog vijeća obrane, puškom, to će biti hrvatsko. Pošto smo se obranili od četnika, obranili smo se od muslimana i obranit ćemo se i dalje. Pazite, moj prijatelj Donanto Baković nazvao nas je u svojoj godišnjoj čestitci hrvatskim Sigetom novog vremena. Siget je tada stao i spriječio prodor Turaka na ovim našim prostorima Žepča, Zaduće i Magla. Mi smo spriječili prodor fundamentalističke muslimanske ideje koje Evropa nije svjesna i nikakvo naređenje niti NATO-a, niti UNPROFOR-a, niti Jelcina, Clintona i bilo kojeg drugog nas neće spriječiti da očuvamo svoj prostor. Mi tražimo autonomiju za našu enklavu, za naš prostor, tražimo autonomiju i mi ćemo ostvariti ili nas neće biti. Ukoliko nas ne bude bilo, ne interesira nas onda kako će rješenje biti, ali u svakom slučaju povlačenja nema, predaje nema, ili ćemo biti kamikaze, izginuti svi, ili ćemo se obraniti. Uglavnom, imat ćemo hrvatsku autonomiju, ono što je naše ostaće, ili nas neće biti.